U standardne medijske interesantne priče oko Dinama, posljednje vrijeme svakako i momčadi Rijeke. Ruku na srce, na početku sezone malo tko se nada da ćemo dosta tinte i trake na kamerama trošiti na Hajdukovu mladost, koju je trener Tudor sjajno ukomponirao u zanimljivu cjelinu. Govoriti o mladim momcima iz Splita pravi je užitak. Dvojica od njih posebno su intrigantna za njih tjedana. To su Tino Sven Sušić i Marko Bencun. Sušić iz poznate bosanske loze nogometaša prisjetio se svojih početaka. Tamo sam počeo sve u Standard Liježu i igrao sam za mladu reprezentaciju Belgije. Tamo je sve počelo i onda, pošto nisam tamo dobio priliku da igram, došao sam ovdje u Hajduk i to mi je najbolja odluka u karijeri što sam napravio, što sam došao ovdje u Hajduk i evo sad ide sve dobro. A počeci mladog Marka Bencuna vežu se uz tenis. Je u nas se uvijek svi počinju ko u Međugorju. U Međugorju kad smo mali tenis igramo. Pa nije bio sam uvijek na tenisu, svaki put sam pitao trenera tenisa jel će se ovdje biti vježba u nogometu. Nije mogao više čovjek izdržati i samo je rekao mami vodite ga u nogomet, nije normalno, samo govori o nogometu. I onda sam prešao u nogomet. Kažu mudraci da je put vrhunskog sportaša u početcima protkan ružinim trnjem. Roditelji često imaju nevjerojatan utjecaj na budući razvoj. Meni stari vrlo strog, nikad mi ne govori da dobro igram, uvijek me kritikuje i ja mislim da sam zbog toga isto napredovao. Uvijek me ponižavao i ja sam nisam to dao. Uvijek sam trenirao još jače da mu pokažem da nije u pravu i eto to se sad isplatilo. Bencun, bez obzira na recentnu ozljedu, uživa zvjezdani status na poljudu. Biti prvotimac i k tome zabijati u Hajduku sjajan je osjećaj. Hajduk je ekstra, atmosfera je predobra, prvi smo, borimo se, trudimo se, mladi smo ekipa i stvarno je super. Pogled na ljestvicu sugerira da će Hajduk uz Rijeku vjerojatno biti glavni pretendent pokušaju detroniziranja Dinama u ovom prvenstvu. San kojeg svi u Splitu s nestrpljenjem iščekuju. Je li to uopće moguće ove sezone? Probat ćemo bar polu sezona, ako ne do kraja, jer smo mladi stvarno Dinamo uložio puno novaca Rijeka, ali mi se trudimo, borimo i bar u jesenski dio da probamo nekako radi navijača i cijelog Splita da budemo prvi. Njihove karijere za sada su na pravom putu. Bencun je član mlade U21 reprezentacije, misli su isključivo vezane za Hajduk, no jednog dana. Pa ne znam, ja bih volio nekad u budućnost, ako vika mogu u Španjolsko igrati, ali zase samo razmišljam u Hajduku. Tino Sven Sušić, evo kod njega su se zadnjih tjedana lomila koplja. Za koga će mladi veznjak igrati, BiH ili Hrvatsku? Plavokosi Španer ni sekunde nije dvojio. Je, to me je iznenadilo i zahvaljujem mu se na pozivu. Ja sam Bosanac i eto, moja želja je igrati za Bosnu i Hercegovinu, za moju državu i eto, još jedan put mi hvala na taj poziv. Rijetki su sportaši, posebno nogometaši koji vole naglašavati svoje podupiratelje na startu karijere. Marko Bencun, na oko sramežljiv mladić, zna jako dobro tko u stvarnom životu drži tri zida kuće. Da, ženska leđa, zato i šalje poruku. Pa je, cura uvijek moli za mene. To je normalno, voli me i mi se volimo i ona moli za me. Pozdrav vam i curi. Ali u kameru gledaj, ne u mene. Volim vas oboje.